Grazie. Onorevole Picula. Hvala. Turska jest poseban partner Europskoj uniji i zato smatram da se pregovori, ma koliko dugo trajali, moraju nastaviti. Sadašnji okvir procesa ima čvrsto definirane okvire, daje smjernice i ne ostavlja prostora različitim tumačenjima. Kao takav on je korektan jer su svim zemljama kandidatima postavljeni jednaki preduvjeti. Naglašavam značaj poglavlja 23 i 24 kao okosnice cijelog procesa. 9 godina od otvaranja pregovora imamo slabe rezultate što je gubitak i za Tursku i za Europsku uniju. Zalažem se za jačanje aktivnosti na područjima gdje obje strane nalaze interes, pogotovo u gospodarstvu, znanosti, obrazovanju, energetici, prometu, zaštiti okoliša, sigurnosnim pitanjima. Turska zavrjeđuje naše komplimente i pomoć jer udomljava preko pola milijuna sirijskih izbjeglica. S druge strane, tursko neizvršavanje preuzetih obveza iz sporazuma o pridruživanju i dodatnog protokola teret je svima, pogotovo jer doprinosi izolaciji ciparskih Turaka. Nadam se da će intenziviranje dijaloga o režimu bez viza ipak doprinijeti približavanju dvaju partnera. Hvala. Grazie. Onorevole Papadopoulou. Κυρία Πρόεδρε, όσον και αν επιχειρείται από ενοχοποίηση της Τουρκίας και ωρεοποίηση του ρόλου της, τα γεγονότα βοούν.